ProKlima je osnovana 1967. godine kao mala privatna firmica sa željom za proizvodnjom visoko individualiziranih klima komora. Istakla nas je naša kvaliteta koja je prepoznata 2015. godine kada je ProKlima kupljena od strane njemačkog Wolfa i sve je to skupa dokazano 2023. kad smo postali dio Ariston grupe. ProKlima ima trenutno nešto malo više od 200 zaposlenih, proizvodimo prosječno 2000 klima komora godišnje sa ukupnim prometom od 27 do 28 milijuna eura. Klima komore koje proizvodi ProKlima se isporučuju po cijelom svijetu, međutim najveći fokus je na Europsku uniju. ProKlima je specijalizirana za visoko individualizirane klima komore, širokog raspona tehničkih rješenja, izvedbi te veličina do 350.000 kubika zraka u sat vremena. Tehnička rješenja koja koristimo su u potpunosti razvijena u kući, kako konstrukcijski, tako i isto u aspektu upravljanja samih klima komora. Prije implementacije salonijine tehnologije proizvodnja se bazirala na samostalnim strojevima, znači strojevi za rezanje, strojevi za probijanje i za savijanje lima, što je zapravo imalo kao rezultat komad po komad proizvodnju, generiranje grešaka i velike manipulativne troškove u samom procesu proizvodnje. 2013. godine smo uvidjeli da je firma na prekretnici, da proizvodni kapacitet nije dorasao zahtjevima i smjeru razvoja same firme, te smo krenuli u istraživanje tržišta i dostupnih tehnologija. 2015. godine smo donijeli odluku da krenemo u realizaciju sa Salvagninijem. Naš cilj je bio pronaći partnera s kojim možemo povećati produktivnost i unaprijediti naše procese, te smo ga zapravo našli u Salvagniniju. Nakon instalacije proizvodne linije, godinu do dvije smo zajedno sa Salvagninijem učili o stroju, učili o tehnologiji, kako programirati, koristili smo njihov svesrdni suport, bez kojeg ne bi bilo zapravo napretka, te smo uspjeli povećati produktivnost više nego što je planirano. Uz samu proizvodnu liniju također je kupljena ručna savijačica B3 kao sastavni dio nove tehnologije proizvodnje klima komora. Što nam je donijela tehnologija od Salvagninija? Prva stvar, povećali smo produktivnost više od 35% kako je bilo planirano. Preraspodijelili smo ljude u strojnoj obradi lima na druge manje zahtjevne zadatke. Povećana je fleksibilnost i kvaliteta samoga proizvoda. Implementacijom tehnologije su proizvodni troškovi smanjeni za 10%. Proizvodnja sama je ubrzana za 15%, a po zaposleniku dodana vrijednost je narasla za 45% kroz razne uštede koje su zapravo došle sa novom tehnologijom. Nakon tog perioda prve instalacije u 2020. godini smo kupili novu B3 savijačicu koja je zapravo po svojim postavkama ista kao i ona koju smo kupili 2015. a prednost cijele tehnologije osim pouzdanosti i kvalitete stroja je bilo poznavanje rada na stroju, tako da nije bio potreban dodatan trening. 2022. smo investirali u Streamline softverski paket od Salvagninija koji je dodatno ubrzao i pojednostavio programiranje svih strojeva. Implementacijom svih navedenih tehnologija i investicija smo planirani kapacitet od 22 milijuna eura prerasli na 27 milijuna eura, što je veliko postignuće. Imali smo mogućnost uvesti Lean Production Principles koji također je promoviran sa strane Salvagninija, koji je dodatno ubrzao i popravio naše procese. Radi potrebe za povećanjem proizvodnih kapaciteta naziru se dvije nove investicije. Prva investicija je u OPS programski sustav, a druga investicija se odnosi na novi stroj, to jest na novu proizvodnu liniju koja će biti moguće u kombinaciji sa laserskom tehnologijom. Ono što smo tražili kod Salvagninija je jedan pravi partnerski odnos, real-time support na servisnim pitanjima i na svim razvojnim zadacima što su oni u potpunosti pružili. Sa novom tehnologijom postignut je cilj da je povećana brzina protoka materijala kroz samu proizvodnju, s time smo uveli i nekakvu proizvodnu logistiku. Materijali koji se izrađuju se više ne gube, nema grešaka i točni su. Ulaskom u investiciju sa Salvagninijom moram priznati da smo dobili kvalitetnog, pouzdanog partnera, povećali smo produktivnost same proizvodnje i svi naši ciljevi koje smo si stavili prije početka te suradnje su potpunjeni. U ovom trenutku imamo brzu proizvodnju sa zavidnom čistoćom, brzinom i funkcionalnošću, zahvaljujući našem Salvagnini partneru.